Gradska uprava grada Srebrenika i preduzeće Jata Group d.o. Srebrenik potpisali su 26 ugovora koji se odnose na rekonstrukciju putne infrastrukture na području gradske zajednice. Radi se o projektu financijske vrijednosti oko 1.500.000 konvertibilnih maraka. Pa možemo slobodno reći da je ovo veliki dan za čitavu gradsku zajednicu Srebrenika. Naime, danas smo imali priliku potpisati 26 ugovora za izgradnju i rekonstrukciju putne infrastrukture na čitavom gradskom području Srebrenika, a od ranije smo imali 5 potpisanih ugovora koji podrazumijevaju izgradnju i rekonstrukciju putne infrastrukture na užem dijelu centra grada Srebrenika na području koje tretira GGZ. Ukupna vrijednost svih ovih, odnosno 31 ugovora, iznosi negdje oko 1.500.000 konvertibilnih maraka. U skladu sa izjavom izvođača radova mi očekujemo da će u najskorijem vremenu krenuti ova realizacija, naravno sa realno utvrđenim dinamičkim planom. I možemo još reći da ovi ugovori koje sam malo prije naveo, ima i zaista velik broj, da ne trošimo vrijeme pojedinačno ih ne navodeći, ćete imati priliku da ih javno objavite, njihovo raspored i sadržaj svih tih ugovora. Oni neće biti jedini za ovu godinu. Naime, ukupan iznos koji je planiran za putnu infrastrukturu je negdje oko 2.200.000 konvertibilnih maraka, tako da očekujemo još u trećem i četvrtom kvartalu koji slijedi potpisivanje novih ugovora za nove putne pravce u dodatnoj vrijednosti od 700.000 konvertibilnih maraka. Ono što također mislim spomenuti jeste da nakon ovog seta ugovora, da tako nazovem, slijedit će potpisivanje nove vrste ugovora koji će podrazumijevati izgradnju vodovodnih sistema, kanalizacijalnih sistema, odvodnje površinskih voda, projekte ulične rasti itd. Tako da, bez obzira na sve ove probleme objektivne koje su pratile ne samo grad Srebrenik, nego čitavu našu državu, čitav svijet, uspjeli smo na neki način obezbijediti, sačuvati sredstva kako bismo omogućili realizaciju za ovo vrijeme velikog broja projekata, velike financijske vrijednosti i da pokušamo građanima stvoriti bolje uvjete življenja. Ja ću reći da, imajući u vidu trezorski sistem poslovanja, da najveći maksimalan dio sredstava ovih o kojima sam govorio od ovog iznosa 2.200.000 konvertibilnih maraka neće opterećivati opći fond, da su to većim dijelom namjenski sredstva koja se prikupljaju od cestarina, koncesija i tako dalje, tako da neće ugrožiti funkcionisanje ostalih segmenata gradske zajednice, imajući u vidu tranše, obaveze prema udruženjima, javnim ustanovama i tako dalje. Naravno, mi očekujemo i potporu od strane viših institucija, viših nivoa vlasti. Jedan od takvih vidova potpore jeste i aplikacija po javnom pozivu od strane federalne vlade koju smo uputili. Ona također sadrži određene putne pravce koji su predviđeni za rekonstrukciju. Nadamo se, imajući u vidu naše realne okolnosti, naše realne potrebe, da će i federalna vlada prepoznati ove potrebe i da će za razliku od ranijih javnih poziva u ovom slučaju djelovati konkretno i realno prema čitavoj gradskoj zajednici Srebrenika. U narednom periodu planirano je i potpisivanje ugovora za realizaciju vodosnabdijevanja i odvodnje površinskih i otpadnih voda, čime će se riješiti dugogodišnji problemi vodosnabdijevanja u mjesnim zajednicama Tinja, Podorašje i Duboki potok. Sve ono što je ranije rečeno, sve ono što je operativno strateški dogovoreno i utvrđeno, bit će realizovano u toku ove godine. Mi smo ranije definisali i ranije održana tematska sjednica vijeća i uveliko su završeni poslovi i aktivnosti na privođenju namjeni lokacija izvorišta bunareva BG11 i BG12 na području Mramora. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije, završavaju se hidrogeološka istraživanja i do kraja godine sigurno krećemo sa radovima, odnosno uveliko će biti završeni radovi na snabdijevanju čitavog mjesnog područja Tinja i gravitirajućih naselja sa onim količinama vode o kojim smo ranije govorili, a to je 22 do 25 sekundnih litara. Direktor preduzeća Jata Group d.o. Srebrenik Almir Ibrić je pojasnio šta možemo očekivati u narednom periodu. Da, danas smo potpisali 25 ugovora u vrijednosti oko 1.000.000 maraka sa PDV-om. Ništa, ja vam mogu samo obećati da ćemo mi kao poduzeće biti spremni
da odgovorimo ovim ugovorima, te nadam se da ćemo uskoro pripremiti taj dinamički plan i krenuti pri realizaciji tih ugovora.